Dobar večer vam, cijenjeni gledatelji u Točki gledišta. I ovog utorka tema aktualna na dolazeći lokalni izbori, s tim da su ovog utorka u studiju kandidati za funkciju zamjenika gradonačelnika na dolazećim svibanjskim izborima. U studiju predstavlja moje goste Tonči Skvrce, kandidat za zamjenika Mara Kristića ispred Mosta. Dobar večer. Dobar večer. Nikša Selmani, kandidat za zamjenika funkcije gradonačelnika Đura Capora ispred Srđe grada. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer i lijepi pozdrav svim gledateljima. Evo, malo smo se zbunili, ovo je kandidat za zamjenika, nikad doći do kraja. Gospodine Skvrce, od vas ćemo krenuti. Kako ste se našli na toj, evo, funkciji, kako ste se odlučili, je li vas Maro Kristić pozvao da mu budete kandidat za zamjenika, ili ste možda vi bili proaktivni, vi ste se htjeli malo više aktivirati sad u lokalnoj politici pred nadolazeće lokalne izbore, kako je sve zapravo krenulo? Pa krenulo je na takav način zapravo da smo ja i Maro se nekako pratimo kroz zadnji period, znači nekih 10 godina. Vrlo smo dobri prijatelji privatno i zapravo kroz taj angažman na političkoj sceni smo se također nekako slijedili jedan drugoga i onda je kao jedan logičan slijed tih zapravo aktivnosti došla i ova situacija u kojoj smo se vrlo brzo nekako dogovorili. Maro Kristić je osoba koja zapravo zastupa identične stavove kroz svoj politički angažman. Nešto je slično otprilike i sa mnom, tako da je situacija oko tog dogovora relativno brzo prošla. Ja se nadam da ću ja svojim zapravo iskustvom i sa znanjima koje posjedujem doprinijeti uvelike dobrim rezultatima Mosta u nadolazećim lokalnim izborima. Uvjereni ste u to. Uvjeren, da. Maro Kristić je svojedobno kazao kako, evo, nije problem što je on promijenio toliko stranaka, ali stavovi su mu uvijek ostali isti, bez obzira što je to mijenjao toliko stranaka, njemu je bitno da su mu stavovi ostali isti. Tako je, to je točno. To je točno, to je čovjek zapravo koji cijelo vrijeme artikulira jedne te iste stavove, od njih ne odstupa, tako da je to zapravo meritum i bit cijele te priče oko Mara Kristića. Vi ne vidite ništa sporno u tome što je on, eto, promijenio toliko stranaka i što mu se često to zna nametati kao nešto negativno u njegovoj političkoj karijeri? Ne, ja zapravo to ne vidim, jer u svakodnevnom životu zapravo imate situacija u kojima ljudi mijenjaju razno razne dresove. Bilo da je riječ o političkim dresovima, bilo da je riječ o situacijama unutar obitelji, bilo da je riječ o poslovima, bilo da je riječ o masu sličnih situacija. Međutim, ukoliko čovjek ima jedan isti stav i pokušava to artikulirati na pravi način, ne vidim apsolutno nikakav problem. A koji je to stav Mara Kristića, koji je isti? Pa on je zastupao ukoliko govorimo o lokalnoj političkoj situaciji na području grada Dubrovnika, znani su zapravo njegovi stavovi oko zaštite javnog interesa, znani su njegovi stavovi oko situacije sa golfom na Srđu, znani su njegovi stavovi oko niza tema koje su zapravo se otvarale na lokalnoj razini, ali i na nacionalnoj razini. I on je jedan čovjek koji zapravo nije imao nikakav strah i u trenucima kada je trebalo imati zapravo poprilično hrabrosti da se neke stavovi koji su se zastupali ili na lokalnoj razini ili na nacionalnoj razini da se ustane na tim stavovima, on je u niti jednom trenutku nije mijenjao te stavove, nego ih je zastupao onako kako ih zastupao od početka. Kad ste se već dotaknuli i spomenuli javni interes, evo, javni interes je nešto što, evo, odnedavno, možemo reći odnedavno, i stranka Srđe grad zastupa i čime se volite hvaliti godinama, da vam je bitan jako taj javni interes ispred privatnog. Gospodine Selmani, nekako logičan slijed da vi budete kandidat za zamjenika Đuru Caporu. Jeste li se puno predomišljali ili ste odmah prihvatili ili ste možda se dogovorili? Kako su tekli ti pregovori? Najprije bih htio reći da se dosta stvari dogodilo sa Srđe grad u posljednjih godinu dana. Najprije Srđe grad je postao konačno formalno pravno politička stranka, što znači da mi na sljedećim izborima izlazimo, eto, nakon 8 godina konačno sa svojim imenom Srđe grad.
Do sad su tu uvijek bile nekakve imena kandidacijskih lista sa nositeljima, ali ovaj put je poruka vrlo jasna i vrlo točno usmjerena. Ono prema čemu smo mi usmjereni jest da je Srđe grad sebe pozicionirao vrlo jasno kao jednu suvremenu europsku zeleno-lijevu opciju i sva rješenja koja mi nudimo unutar našeg programa i onoga što predstavljamo građanima zapravo su jedne sasvim nove suvremene zeleno-lijeve politike. Jako važna stvar je tu da smo se povezali na platformi Možemo. Možemo je zapravo jedna, kažem, nova opcija u Hrvatskoj koja trenutno prema anketama drži treće mjesto i mislim da će to ići prema naprijed. To je sasvim u skladu sa očekivanjima. Kad malo pogledate europska zbivanja, onda zapravo vidite da je došlo i na lijevoj opciji do jedne diferencijacije i na neki način da te zeleno-lijevo opcije postaju sve snažnije. Meni je to drago da se dogodilo, jer znate što, iskreno mislim da se javnost dosta umorila onih opcija u kojima se još uvijek priča o partizanima, ustašama i tako dalje. Nama je jednostavno potrebno jedno, ja bih rekao, jedno resetiranje, jedan korak prema naprijed. A hoćete li vi doista donijeti to resetiranje i taj korak naprijed? Pa mislim da je naše djelovanje u posljednjih 8 godina, ali ne samo u posljednjih 8 godina. Evo recimo, na primjer, gospodara Đura Capara, to je već jedan staž od 15 godina, on je pokazao upravo ono za što se mi borimo od samoga početka, a to je da mora postojati utjecaj građana na politike lokalnih sredina. Iz vrlo jednostavnog razloga, ako vi pustite da političke opcije samo drže ono što se zove dio svoga kolača, na neki način građani su osuđeni samo na to da sudjeluju svake četvrte godine izborima. To je bio na neki način motiv nama kao građanima da uđemo u inicijativu Srđe naš i u konačnici da se borimo jeli i kao stranka Srđe grad. Spomenuli ste lijevo-zelene politike. Evo za naše gledatelje, što podrazumijevate pod tim lijevo-zelene politike? Ovako, u našem programu na kojemu mi radimo i koji će vrlo brzo izaći u javnost, koji se, znači on se razvijao zapravo od onog našeg programa Plan za grad iz 2014. godine, nove politike mi sada definiramo nekakvim pojmom kao recimo radnim naslovom 3O. Dobro. Najprije, znači svaki grad koji hoće biti funkcionalan mora biti grad koji je otporan. Zatim grad koji mora biti otvoren i konačno si grad koji mora biti održiv. A na što otporan? Evo sad ću vam upravo reći. Znači ovo se tiče otpornosti, to zapravo znači ono što se zove politika smart city-a. Znači vi morate imati grad koji se digitalno umrežio u cjelini. Ne samo građana spram političkih opcija ili građana spram grada Dubrovnika, već jednostavno i građana između samih sebe. Vi morate imati vrlo razvijen odnos potreba grada i onoga što građani mogu jedni drugima ponuditi. To je recimo ono što se naziva digitalizacijom. Drugi dio koji se tiče razvoja, to je otvoreni grad. Otvoreni grad zapravo znači da vi morate razviti mogućnost da građani sudjeluju u kreiranju politika grada. Na primjer, jako važne stvari su transparentan proračun, transparentna sredstva koja su, znači transparentan proračun grada Dubrovnika, transparentnost sredstava koje imaju turističke zajednice, turistička zajednica grada Dubrovnika. Znači transparentnost sve što se tiče svih poduzeća u većinskom vlasništvu grada Dubrovnika i javnih ustanova. To su sve stvari koje su jako važne. Potom mogućnost da građani mogu sudjelovati aktivno digitalnim vezama, na primjer u radu i komunikaciji sa pročelnicima, pa čak i sa gradonačelnikom ako je to potrebno. Mislite li da je to sve izvedivo u praksi? To doista zvuči dobro u teoriji, ovako kad vi prezentirate. Koliko je to izvedivo u praksi? Ako dođete na vlast, za koliko vremena planirate to evo sve aktualizirati? Gledajte, Srđevci se, kao što znate, u svemu vrlo detaljno pripremaju. Mi smo zadnjih godinu dana proveli istraživanja u europskim gradovima koji su se gradovi pokazali najotporniji vezano za ovu krizu COVID-a. Dva grada su se pokazala iznimno jaka, to je Helsinki i Tallinn, znači u Estoniji. To su dva grada koja su upravo razvile ovaj model koji ja zovem 3O. Na tim primjerima ste vidjeli da su oni jako dobro podnose ovu COVID krizu. Upravo zato što su, kažem već, otporni, otvoreni i bavi se održivim zelenim politikama. A može li se Dubrovnik uspoređivati s jednim Helsinkijem i Tallinnom? Pa gledajte, ako se mi ne borimo za to, to se nikad neće dogoditi.
Ja vam govorim, Srđe grad je po mom mišljenju poprilično vizionarska skupina ljudi. Mi smo stvari postavili tako da razmišljamo jako dugoročno. Nemojte zaboraviti, kada smo mi 2015. godine, odnosno 16. godine, zvali UNESCO, tad su nam govorili, ovo su izdajnici grada Dubrovnika. Da, nazivali su vas cinkarošima. Evo, cinkaroši, izdajnici i tako dalje. Da bi se dogodilo da mi sada imamo plan upravljanja gradskom jezgrom, da mi imamo buffer zonu, čime se sada svi hvale, a to su Srđevci izborili. Kad kažete svi, ali mislite na aktualnu gradsku vlast? Pa i aktualna gradska vlast, vidim recimo na primjer da je bivši gradonačelnik Lakšić jako bio aktivan, vezan uz plan upravljanja. Mi smo se ovako u Srđe grad dobro nasmijali na to, jer smo rekli, ajde vidiš kako je lijepo da čovjek je konačno prihvatio nekakve uzuse normalnog i europskog. Da. Gospodine Skvrce, vi ste bili, ako se ne varam, a mislim da se ne varam, osmi na listi prije na lokalnim izborima, 2017. mislim, Ljubomira Nikolića. Sad ste s Marom Kristićem. Kako je došlo do toga da, evo, od Srđevaca do Mosta? Evo, sad imate tu maskicu s Mostom. Dobro. A recimo da smo 5 godina unatrag, imali biste ovdje maskicu od Srđevaca. Pa što se to prelomilo u vama? Pa nije se ništa prelomilo. Znači, to je upravo na tragu onoga vašeg prethodnog pitanja. Znači, ja sam zaista bio i na taj dio svog političkog nekog angažmana sam stvarno ponosan, jer se riječ zaista o ljudima koji su kvalitetni, koji znaju što rade i koji zaista rade u interesu ovoga grada kroz cijeli taj period. Znači, ja sam zaista bio dio kandidatske liste grupe birača Srđe grad. Mislim da je moj angažman trajao nekih 5 godina. Međutim, mi smo u jednom trenutku je došlo možda malo do nekog zasićenja, malo smo se... Kod vas? Pa kod mene prvenstveno. Malo smo se, nismo se našli na nekim, oko nekih načina na koji zapravo, na koji je modus operandi bi trebao biti kandidatske liste Srđe grad u budućnosti, koji bi trebali biti prioriteti, kako se odnositi prema situacijama koje nas okružuju na svakodnevnoj razini. I ja sam osjetio jednostavno u jednom trenutku da bi bilo najbolje da zapravo da napravim korak nazad i da taj svoj tu neku svoju političku ambiciju koja nije ogromna, ali smatram da imam dovoljno znanja i iskustva da participiram na neki način na lokalnoj političkoj sceni. Dakle, odlučio sam se na jedan, mislim, korektan način. Mirno ste se onda razmišljali, nije bilo grubih riječi ili nešto. Apsolutno. Mi smo danas vrlo korektni prijatelji, na kraju krajeva. Mi smo svi otprilike plus 50, tako da ne možemo sebi dozvoliti da se mlatimo, udaramo, šakamo u glavu i tako. Mi smo vidjeli na jedan vrlo uljuđen i korektan način. Ja ne bih rekao da je to bio razlaz, nego jednostavno smo se dogovorili. Jednostavno smo se dogovorili da svak pokuša nekako... Ide svojim putem. Tako je. Nekako se spominje u javnom prostoru da Most ide malo udesno. Jeste li skrenuli u desno? Gledajte ovako, ovi predstojeći izbori lokalni zapravo su izbori koji su komunalni izbori. I na tim komunalnim izborima ideologije zapravo nema. Ono što se događa na nacionalnoj razini, tu se Most profilirao, mislim, nekako od centra prema desno. I, međutim, na ovoj lokalnoj razini riječ je zapravo o komunalnim izborima i riječ je o, uvjetno rečeno, sukobljavanju programa. I tu po nama uopće nije sporno da se mora dogoditi dijalog, neovisno o tome o kojim strankama je riječ. Riječ treba se zapravo skoncentrirati na programe, na kompatibilnosti programa, i ukoliko su zaista ljudi imaju slične programe onom programu zapravo kojeg mi imamo, mi nemamo apsolutno nikakav problem da se dogodi bilo kakva suradnja na ovoj razini, neovisno o tome o kojoj stranci riječi. Onda nećete demantirati da ste malo skrenuli desno, nego jednostavno ne želite? Ne, gledajte, ja sam upravo sad rekao, znači, ja ću biti na ovoj listi Mosta kao nestranačka osoba, znači, međutim,
međutim, to mene amnestira od ovog vašeg pitanja. Znači, ja vam govorim da su na nacionalnoj razini se MOST profilirao kao stranka koja je od desnog ide od centra prema desnoj, međutim, na ovoj lokalnoj razini riječ je o potpuno drugačijim izborima i tu ta ideologija zapravo apsolutno ništa ne znači. Kad ćete predstaviti tko će biti na listama, jedni i drugi? Evo, koliko vidimo, jedino je Dubrovačka stranka Željka Raguža, doduše oni na svojoj službenoj Facebook stranici svaki dan predstavljaju po jednog člana. Kad vi to namjeravate napraviti? Da. Mi smo zapravo, samo da se referiram jedan korak unatrag, mi smo prvi koji smo objavili naš opći dio programa. To se dogodilo prije neke desetak dana i mi planiramo vrlo brzo napraviti prezentaciju i posebnog dijela programa. Taj posebni dio programa zapravo spušta taj opći na razine gradskih kota lokal i ovih mjesnih odbora. I onda ćemo iz tih programa izvlačiti neke teme koje će biti opet posebne, za koje ćemo raditi opet posebne prezentacije. Što se tiče liste, mi ćemo listu predstaviti relativno uskoro. Mislim da će ona biti dosta onako interesantna i uključuje zaista široku lepezu ljudi. To su sve ljudi koji imaju svoje karijere, koji imaju svoje privatne živote, koji su postigli dosta u svom privatnom i poslovnom životu, tako da će ta lista dosta biti onako interesantna. Šarolika. I kvalitetna, da. Da. Gospodine Selman, i vaša lista? Pa naša lista je, naravno, kao i uvijek, spoj jedan iskustva. Znači, mi smo ipak već kroz 8 godina staža u gradskom vijeću nešto i naučili. Tako da ćemo imati, naravno, one ljude koji su do sada bili u Srđe grad. Imat ćemo ljude iz stručnih područja, to nam se čini izuzetno važno. I drago mi da se ljudi ohrabrili uopće sudjelovati, participirati i u politici. To je ono što smo mi zapravo od uvijek i htjeli. I konačno imat ćemo i neke mlade ljude, znači ljudi koji su spremni učiti i koji na neki način će sa našim iskustvom također ići prema naprijed. Ono što nama bilo važno sada u nekakvoj našoj strategiji za ove izbore, mi smo htjeli sada kroz ova dva prethodna mjeseca, ne zaboravite, Srđe grad je jedan od prvih koji je pokrenuo i izašao u javnost i sa svojim kandidatima gradonačelničkim i dogradonačelničkim, kako na lokalnoj razini, tako i na županijskoj razini i naravno po nekakvom našem schedule, da tako kažem, nekom našem planu rada, mislim da bi negdje početkom 4. mjeseca se moglo izaći i sa imenima. U redu. S ovim listama ćemo zaključiti. Prvi dio idemo malo predahnuti. Cijenjeni gledatelji, svakako ostanite i dalje uz emisiju. Brzo se vraćamo natrag. I dalje razgovaramo o lokalnim izborima u točki gledišta. Gospodine Selmani, koliko mjesta očekujete u gradskom vijeću u novom sazivu? Bit će manji broj vijećnika zbog ove izmjene zakona o lokalnoj samoupravi? Pa zadnji put je u vašoj emisiji Đuro Capo rekao 5, pa evo ja ću ga podržati. Vi ga podržavate, ne biste neku veću brojku rekli? Ne, ili... Ne bih. Đuro je vrlo odmjeren čovjek i mislim da dobro procjenjuje. Gospodine Skorce. Sad kad bih ja rekao da i mi očekujemo 5, to bi ispala šala. Naime, riječ je o manjem broju vijećnika u gradskom vijeću i bit će zaista vrlo teško se izboriti zapravo za mjesto, jer je očito će biti prisutan veliki broj lista sa kandidatima koji su što manje, što više prepoznati. Most je na prošlim izborima zapravo imao dva vijećnika i sve preko dva vijećnika bi zapravo bio dobar rezultat. Naravno da bi, kad bi bilo 5, da bi to bilo odlično. I vi ciljate na visoko, što ako vam se ne dogodi niti jedan vijećnik, što ćete onda? A čujte, sutra je novi dan, se kaže. Znači, mi ćemo učiniti sve da se to ne dogodi. Mi smatramo da imamo dobar program i dobre ljude i mislim da je vrlo izvjesno da će se ući u gradsko vijeće sa relativno velikim brojem vijećnika. Koliko vjerujete, prije nego što pređemo na ove neke od ključnih tema, zanima me vaše mišljenje, koliko vjerujete predviđanjima i ovim anketama koje ćemo sad evo slušati o njima i gledati u sljedećih nekoliko tjedana i već slušamo i gledamo? Koliko su vam te ankete pouzdane? Gospodine Selman, evo vi ste rekli da možemo, s kojima vi koalirate, jako dobro stoje prema tim anketama. Ali evo, prema nekim anketama, recimo mi smo proveli anketu na našem dubrovačkom portalu, niste se baš, odnosno nije se gospodin Capor baš proslavio. E pa sad, te ankete su dosta varljive.
Tako je, ankete, iskreno, što se tiče anketa, ja osobno, znači osobno jedino vjerujem u neke ankete koje su radile neke profesionalne kuće, kao što je recimo Ipsosove ankete i tako dalje. Prema tim anketama, zadnja koja je bila provedena, koja je, čini mi se, HDZ bio na ruču, ako se ne varam, gospod Capor je bio na drugom mjestu i zapravo je ulazio u drugi krug izbora. Zanimljivo mi je jako bilo na toj anketi, ako se sjećate te ankete, nigdje nisu izašli podaci o tome kako je, znači ne samo gradonačelnički kandidati, nego kako je status samih stranaka. To je zanimljivo da. Zašto to nije izašlo, mada vjerujem da se i to bilo istraživalo u tom postupku. A gledajte, ono u što ja duboko vjerujem, ja jako vjerujem u trendove. Znači političke stranke, i to je recimo i MOST pokazao, a mislim i Srđe Grad svojim upornim radom, da mi stojimo u jednom pozitivnom trendu. Mislim da nas ljudi prepoznaju, vrlo smo aktivni među ljudima i nekako iskreno mislim da će taj naš višegodišnji trud, to znači nije samo ovih 8 godina u gradskom vijeću, nego skoro pa 15 godina na dubrovačkoj sceni, ja vjerujem da će građani ipak to u konačnici i da. Prepoznati. Rekli ste da je javnost sve to prepoznala, i vas pa i MOST, ali evo, ipak MOST je bio blizak HDZ-u i nerijetko smo mogli čuti da su MOST-ovci žetončići. Pa sad ne znam je li ima smisla uspoređivati politiku Srđe Grad i MOST baš u tom kontekstu. Mislim da vas nisam shvatio u potpunosti, ali ako ćemo se vratiti na ovo vaše inicijalno pitanje vezano uz te ankete, mi zapravo u ovoj fazi, a to je poprilično znači prije samih izbora, ne želimo komentirati te ankete, budući da su one rađene, dakle nisu rađene od profesionalne agencije koje te ankete i izvode. Druga stvar, one su bile rađene barem ove zadnje koje su dostupne prije nego što smo mi predstavili i kandidata za dogradonačelnika, ali i kandidata za župana. Tako da treba pričekati naredni period i vidjeti prve sljedeće kako će to izgledati. Mi se zaista s tim ne zamaramo. Mi ono što radimo na terenu. Mi radimo na našem programu, radit ćemo na našoj prezentaciji intenzivno, imat ćemo vidjeti zapravo tek 16.5. kada budu izbori na koji će način cijela priča završiti. Ja se nadam da će ta cijela priča završiti našu korist. U redu, idemo prokomentirati temu generalnog urbanističkog plana. Komentirali smo je i prošlu i pretprošlu emisiju, ali novi gosti, pa tako morate mi i vi prokomentirati, a tema je već godinama, posebno sad u posljednjih nekoliko mjeseci, jako bitna i zaokuplja dubrovačku javnost. Naći će se izmjene i dopune i na sljedećoj sjednici gradskog vijeća. Vidimo i kandidat za gradonačelnika Andro Vlahušić već na tu temu je jučer održao konferenciju za medije ispred Maestrala. Prozvao je aktualnog gradonačelnika Mata Frankovića, ujedno i kandidata za gradonačelnika za urbicid Lapada i park šume Petka. Zanima me vaš stav po tom pitanju. Evo, gospodine Skvrce, prvo vi, pa onda gospodin Selmani. Pa ovako, znači ova devastacija koja se događa u prostoru zapravo je pokrenuta izmjenama GUP-a iz 2005. godine i pa onda 2014. većim izmjenama. Dakle, i onda još mislim da je ukupno bilo nekih sedam izmjena GUP-a u međuvremenu. To je sve zasluga zapravo te garniture koja je bila na vlasti kroz cijeli taj period. Bilo da je riječ o gospođi Šujici preko gospara Vlahušića pa do gospara Mato Frankovića, koji je zapravo trebao napraviti nešto da se taj urbicid spriječi. Ove izmjene GUP-a koje se sada predlažu kao jedna od točaka dnevnog reda na sljedećoj sjednici gradskog vijeća su zapravo zaista kozmetičke, budući da unutra recimo nema ništa o proširenju buffer zone, o konzervatorskim podlogama, budući da jednostavno nisu zaštićene neke ključne mikrolokacije na području grada Dubrovnika poput ovog dijela oko zaklade Mihanović, gdje se planira zapravo izgradnja velike jedne zgrade za prvo mastodonta koji bi trebao biti, koliko ja znam, stambeno-poslovni centar ili nešto slično. Bojim se da ćemo se dovesti u situaciju Španjolske prije nekih 20 godina,
kada su, da, naime, oni su već tada imali taj problem i oni su pribjegavali u tom trenutku jednoj nevjerojatnoj situaciji, ta je da su otkupljivali zgrade, zemljište i parcele koje su bile na prodaju, rušili ih i na tim mjestima radili zapravo zelene zone kako bi koliko toliko mogli ispraviti tu štetu koja se događala upravo na tim lokacijama. Ta su vremena, dakle, bila prije 15-20 godina, tada se govorilo o Španjolskoj, koja je puno financijski potentnija bila i onda, a i danas je u ovoj krizi od Hrvatske. Sve da se to dogodi tu, jer nekom narednom periodu, ne znam iz kojih bi se financijskih sredstava to moglo financirati, naravno to je onako zgodan primjer, ja ne kažem da će to događati, ali koliki je apsurd cijele te situacije zapravo govori taj primjer. Ono što je najgore, što za ovaj urbicid koji se dogodio na području grada Dubrovnika, očito neće niko odgovarati. Dobro, gospodine Selman, i vi isto držite stav Đura Capora da je politika Dubravke Šuice, Andra Vlahušića i Mata Frankovića zapravo jednaka. I recite mi, hoćete li podržati sada na dolazećoj sjednici gradskog vijeća ove izmjene i dopune GUP-a? Ovako, najprije bih radi javnosti htio reći o čemu se radi. Znači, ovdje se ne radi uvijek samo o GUP-u, ovdje se radi i o PPU. Znači, to su dva dokumenta, to su dva alata koje grad Dubrovnik ima u rukama. Znači, kako bi... prostorni plan uređenja, tako, da pojasnimo. Tako je, prostorni plan uređenja i generalni urbanistički plan. Su dva legalna alata koje grad Dubrovnik ima kako bi mogao kontrolirati i upravljati svojim prostorom. Što se dogodilo 2005. 2005. se dogodilo da je došlo do jednog strašnog disbalansa između javnog interesa i privatnog interesa. To znači da se velike količine zemlje otvorilo privatnom interesu u smislu da je ta zemlja postala građevinskom zemljom i na neki način je, kažem, došlo do jednostavno strahovite disbalansa unutar odnosa privatnoga i javnoga. Sve to kulminiralo sa Srđem. I praktički kada vi vidite Srđ kao jedan pod navodnike javni interes, zapravo se iza njega krio jedan vrlo snažan privatni interes. Taj jaz između privatnoga i javnoga toliko je bio velik da su ljudi jednostavno morali reagirati. Srđ je grad je recimo nastao upravo tako, kao zapravo jedna reakcija na strahovito stanje jednog disbalansa privatnoga i javnoga. Kritičari su poručivali kako ste vi zapravo protiv investicija i da kočite investicije. Tako, a znamo da investicije donose i novac. Tako je, tako je, tako je. Međutim, ono što smo mi smo shvatili i to je ono što ja neprestano komuniciram među ljudima. Jedno je investicijski projekat, a drugo je developerski projekat. Što znači investicijski projekat? Investitor je ona osoba koja je dobrodošla u zajednicu, koja na neki način donosi neke nove vrijednosti, donosi nova radna mjesta. To je investitor. Ali ako imate nekoga ko je samo developer projekta, a to znači da on samo tom projektu podiže cijenu, recimo na Srđu je bila kupljena zemlja za 20 eura, izglasavanjem u gradskom vijeću ta zemlja je dobila cijenu 200 eura. Nakon toga kad su izdane građevinske dozvole, to je dobilo 500 eura. Razumijete me? I niko tu nije, znači suština je u tome da to se zove developing. I nama je trebalo jako puno vremena da smo shvatili da nije svako investiranje ujedno i investiranje, nego je to jedan developerski projekat. Kad se napravi ta distinkcija, onda vam stvari zapravo postanu jasne u čemu se radi. Što će se dogoditi sad na dolazećoj sjednici gradskog vijeća? Hoćete li podržati ovo što gradonačelnik Mato Franković najavlja izmjene i dopune? Slažete li se vi s gospodinom Skvrcom da je riječ tek o kozmetičkim promjenama? Pa gledajte, već kada pogledate dnevni red sjednice vidite jedan paradoks, a to je da vi na istoj sjednici tražite potvrdu ovih izmjena GUP-a, a u isto vrijeme pokrećete nove izmjene GUP-a. To vam upravo ukazuje na ono što mi neprestano govorimo, a to je da te promjene doista nisu bile suštinske. Problem nastaje u tome što ljudi ne razumiju što je GUP. GUP je strateški dokumenat koji je razvojan dokumenat. Ovim mjerama koje se sada nude na ovim izmjenama praktički nema niti jednog strateškog elementa unutra. To su vam sve zapravo nekakve, rekao bi kolega Skvrce, kozmetičke izmjene. To je doista tako. Ali suštinskih pravih promjena tu zapravo nema. I to je razlog zašto se na istoj sjednici pokreću i nove izmjene GUP-a.
Ono što ja želim reći u ime Srđe grad jest da je gradonačelnik Franković na početku svoga mandata morao početi sve procese za izradu izmjena i dopuna PPU-a i generalnog urbanističkog plana. Ako ste vi 3 godine to ne radili, u 1 godinu to ne možete stići. To je jednostavno nemoguće. Onda morate ići zapravo za ovim nekim paušalnim, odnosno parcijalnim rješenjima. Onda je to velika greška aktualnog gradonačelnika Mate Krapovića. Ja bih rekao da je to veliki propust. Od čega koštati? Ha, gledajte, to ovisi o građanima, koliko građani uspijevaju prepoznati nečije politike. Odnosno, osobno smatram da je samo je strah da nije prekasno. Evo, to ću vam odmah reći. Strahovite su se izgradnje dogodile. Pogledajte ove izgradnje iza Drave. To je nešto što je takva sramota za grad Dubrovnik. A zašto mislite da je to sramota? To je civilizacijska... Kako bi se to argumentirali? Gledajte, to je civilizacijska sramota. Ja vam to mogu argumentirati tako što sam razgovarao sa ljudima ne samo u Zagrebu i Hrvatskoj, nego ljudima izvanka kojima smo poslali da vide što se događa. Dakle, to su ljudi koji su stručni ljudi. Oni su rekli da ne mogu vjerovati da jednom gradu koji ima takvu tradiciju povijesnu arhitekture, da se tako nešto može graditi. Ove 2 zgrade, jedna pored druge, prošetajte samo jedan put ako vas put nanese putom Bana Jelačića. To je strašno. To je strašno. A ovo što nam se događa sada, što je kolega Švrce također govorio, vezano u zakladu Mihanović, to je jednako takav urbicid. Međutim, da se išlo... Tko je tu kriv? Ovako. Ako je to sramota, kao što kažete, i ako je to strašno? Pa, krivo je zapravo te izmjene GUP-a koje su se dogodile, najprije izmjene GUP-a 2004. gdje su stvari postale građevinskim zonama i 2014. gdje se jednostavno dopustilo, ja bih rekao, rast u visinu i širenje u veći obujem. I ne samo to, nego vrlo loše definirana urbanistička pravila. Sve to skupa na neki način dobila jedan kumulativan učinak da je grad potpuno devastiran. Pogledajte kako izgleda dio iznad Lapada. To je strašno. To je strašno. Ja sam djetinjstvo proveo u Lapadu. Meni je neugodno poći u Lapad. Vi onda niste protiv razvoja, nego ste protiv čega? Mi smo za razvoj, ali takav koji je održiv razvoj. Prvo, održiv, drugo, kvalitetan razvoj. Ne možete vi u gradu Dubrovniku graditi samo zato što imate novac da gradite. Zato upravo imate ove alate, to stalno govorim. PPU i GUP su alati kojim upravlja grad Dubrovnik. On nameće ritam gradnje, on nameće oblik gradnje, on nameće vizual kako grad Dubrovnik treba izgledati. I nitko drugi. To ne mogu nametati privatni investitori. Grad Dubrovnik drži alat. Ako ga grad Dubrovnik ne zna koristiti, onda je vrijeme da neko dođe ko zna to koristiti. U redu, idemo zaključiti ovu temu, idemo još malo predahnuti, a onda se ponovno vraćamo u emisiju. Evo nas natrag u studiju, prijećemo na temu situacije u turizmu i kako izvući Dubrovnik iz korona krize, odnosno kako spasiti dubrovački turizam. Ima li mu uopće spasa, gospodine Škvrc? Evo, vi ste tu baš kompetentni, pa vi krenite prvi. Vidjeli smo da je nedavno turistička zajednica grada Dubrovnika, odnosno njezina direktorica Ana Hrnić, predstavila promotivne aktivnosti ususret sezoni, pa smo usput naša ekipa je zvala i direktora turističke zajednice Dubrovačko-neretvanske županije Vladimira Bakića, međutim, evo, oni u županiji još ništa ne predstavljaju, nikakve aktivnosti. Gospodin Bakić kaže da je to sasvim besmisleno u ovom trenutku raditi. Pa idemo prvo te dvije situacije prokomentirati. Pa znači, ova situacija oko turističke zajednice grada Dubrovnika pokazuje zapravo da turistička zajednica grada Dubrovnika ipak nešto po tom pitanju pokušava. Što se tiče županijske turističke zajednice, tu zaista ne mogu shvatiti zašto se ništa ne pokušava. Znači, meni je jasno da ne postoji neki veliki izvor novaca koji se mogu zapravo povući kako bi se nešto kvalitetno osmislilo, ali da se baš ništa ne radi, uz dužno poštovanje prema gospodaru Bakiću, koji je bio moj dugogodišnji kolega, to mi jednostavno nije jasno. Što se tiče turističke zajednice grada Dubrovnika, stvara se zaista dojam
da se nešto radi. Međutim, kad vi uđete malo dublje u tu problematiku i tu prezentaciju koja je bila neki dan na koju ja nisam bio, ali sve ono što se moglo iščitati zapravo iz medija, tu se vidi da je riječ o recikliranim zapravo stvarima koje se ponavljaju iznova i onda čovjek stekne zapravo dojam da se tu nešto konkretno radi. Znači, protekli period od završetka kakve takve prošlogodišnje sezone pa do početka ove koja će biti apsolutno neizvjesna ponovno, je bilo vrijeme da se zapravo planira, da se sjedne, da se promisli o čemu, kako bi zapravo mogla izgledati ova sezona, iako je to zaista vrlo teško budući da su epidemiološke mjere takve kakve jesu i budući da se zatvaraju države, da se zatvaraju vidimo države. Danas Britanci izlaze s informacijom tako da će je, se naplaćivati kazne ukoliko budu inozemno putovali, znači izvan države. Tako je, to je recimo jedna od pogrešaka grada Dubrovnika. Znači, kako mislite? Pa zato što grad Dubrovnik uporno i jedino i isključivo komunicira sa britanskim tržištem. Znači, mi imamo još od lani gradonačelnika Frankovića koji je zvao Borisa Johnsona da pokrene zračne letove prema Dubrovniku. Naglašava se to britansko tržište koje, da se razumijemo, izuzetno važno, ali nije jedino. Znači, mi smo ujuče izdali jedno priopćenje kad smo vidjeli zapravo da ne postoji nikakvih poticaja, nikakvih incentiva koji bi zapravo u zadnji čast, jer je o tome trebao neko misliti ko prima plaću za to što radi. Mi smo pokušali pomoć na način da smo predložili nekoliko tih incentiva koji bi se mogli možda u relativno kratkom roku osmisliti i ponuditi na tržište ciljanim marketinškim aktivnostima. Ja ću samo ukratko, ako mogu reći brzo o čemu ali se tu radi. Da. Znači, riječ je o stavljanju sa strane, odnosno stavljanju ad acta odluke o iznosu boravišne pristojbe i paušalnog poreza. Riječ je o aktiviranju Croatia Airlines u smislu povezivanja Dubrovnika sa tržištima u kojima već postoji predstavništvo Hrvatske turističke zajednice. Ne da mi molimo i da gledamo ko će od low cost carriera zapravo podići avion, hoće li pronaći neki svoj poslovni interes pa ga spustiti u Dubrovnik, nego mi imamo našu nacionalnu zrakoplovnu kompaniju koja se treba angažirati, pogotovo za krajnji jug Hrvatske koji je najviše devastiran nakon korona krize i u korona krizi. Imamo predstavništvo HTZ-a. Mislite li da bi se Croatia Airlines angažirala, evo koliko godina već ne žele smanjiti cijenu, a kamo li sada se nešto angažira? Pa gledajte, ako vertikala koja ide od vlade preko Croatia Airlinesa i dolje do lokalne razine ne prepoznaje Dubrovnika odredište koje je kroz svo ovo vrijeme toliko puno dalo hrvatskom turizmu i ne žele ili nemaju poslovni interes da se povežu, da se Croatia Airlines angažira kako bi povezala ta tržišta Skandinavije, Češke, Slovačke i Rusije. To je bazen od 200 milijuna ljudi prema Hrvatskoj. Ne znam zaista. Dobro. Gospodine Stelmani, kad smo već na temi turizma, vi ste često kritizirali Srđe grad, ovaj Respect the City. Jel i dalje stojite na tim kritikama? Evo i mi smo prije nekoliko dana radili prilog koliko toga zapravo u sklopu tog projekta nije zaživjelo, a trebalo je zaživjeti. Pa nama je taj Respect the City od početka bio jedna preabstraktna imenica, da tako kažem, u kojem smo mi vrlo teško mogli doći do podataka sadržajnom smislu o čemu se tu konkretno radi. Zapravo, kada se malo pogleda, ispada da je Respect the City jedno opći naziv za skup mjera koji je zapravo gradska uprava namjeravala raditi za vrijeme svoga mandata, a onda to sve nazvati kao da je to dio Respect the City-a. Nekako tako smo u konačnici dobili osjećaj. Međutim, volio bih nešto reći vezano uz vaše pitanje. Neke su stvari ovdje vrlo važne. Ono što Srđe grad vidi kao krucijalni problem jest pitanje upravljanja COVID krizom. Naime, mi smatramo da je ta upravljanje previše bilo centralizirano. To znači, nije se dovoljno vodilo obzira o specifičnostima lokalnih zajednica. Naprimjer, mislim da su u gradu Dubrovniku bile poprilično vezane ruke da bi mogao uopće kontrolirati i voditi krizu onako kako je odgovara potrebama grada Dubrovnika. Što se tiče samog dolaska gostiju, izuzetno važna je stvar ta da će se, pretpostavljam, negdje u 6. mjeseca početi dobivati besplatne, nazovimo ih tako, COVID putovnice.
Jeli. Međutim, ono što je jako važno za grad Dubrovnik jest da grad Dubrovnik mora raditi na jednom takozvanom sanitarnom koridoru, da tako kažem. To znači da vi morate na neki način, ako vam već dođu gosti, morate imati već pripremljene mjere cijepljenja svih onih ljudi, turističkih djelatnika ili bilo koga, znači bilo koji rade, na primjer, u kafićima, u hotelima ili već na samim zračnim lukama, vi zapravo ste morali procijepiti upravo to stanovništvo. Da biste to mogli raditi, lokalna zajednica, odnosno uprava, mora imati odriješene ruke. A pošto to nema odriješeno, jednostavno su stvari kaotične. Izraelski primjer vam je jako dobro pokazao kako se treba raditi. Vi morate, znači, nabaviti dovoljan broj, dovoljnu količinu cjepiva. Morate cijepiti vrlo intenzivno u jednom kratkom vremenu da se ne dogodi jednostavno da se virus razvija, mutira i tako dalje. Tada gasite vrlo brzo taj požar. Međutim, vi kako ste vidjeli, Hrvatsku su zeznuli na mnogo načina, da. Tako da se, tako, vjerojatno ste pratili. Da, naravno. E, znači, u Europa jednostavno nama davala nekakve male ostatke i mi zapravo ne možemo nikakvu ozbiljnu strategiju provesti. Pa što nam se onda piše u nadolazećim mjesecima? Gledajte, ovako, odmah ću vam reći, pitanje COVID-a, to vam je kao da neki, matematički rečeno, kao da neki broj množite sa x, sa nepoznanicom. Uvijek ćete dobiti onda 2 puta x je 2x. To vam je zapravo osnovni problem COVID-a. Očigledno je u svakom slučaju da mi imamo posla s nečim s čime se nismo tako susreli i mislim da jednostavno jedini način, po našem mišljenju, jest ako se ingerencije upravljanja COVID krizom više vežu uz lokalne zajednice koje moraju štititi svoje lokalne interese i najbolje znaju zapravo lokalnu situaciju. COVID je dosta uzdrmao i financije, naravno, i proračun. Pa mogu, znači, da, slažem se s tim, mislim, vrlo je teško doći do informacija u kakvom su stanju financije grada Dubrovnika, gotovo nemoguće. Međutim, ono što se zna je da su te, što se zna, znači, prema napisima iz medija i onih informacija do kojih možemo doći, da je situacija poprilično teška i da grad Dubrovnik zapravo živi od tih kreditnih zaduženja. Tako će biti zapravo prvi potez nekoga, mi se nadamo da ćemo to biti mi, napraviti jednu dubinsku zapravo analizu i reviziju stanja financija u gradu Dubrovniku, kako bi zapravo znali što i kako u narednom periodu, na koji način funkcionirati. Međutim, ono o čemu ćemo zaista voditi računa ukoliko dođemo u poziciju da vodimo grad Dubrovnik, to su građani grada Dubrovnika na prvom mjestu. Nakon toga, znači, socijalni programi koji će se morati razvijati, budući da je očito da će veliki broj ljudi ostati bez posla, da će biti vrlo teška situacija u perspektivi. Nakon toga, znači, treba zaista provjeriti sve ugovore grada Dubrovnika, treba provjeriti javnu nabavu, treba provjeriti, znači, sve one ključne dokumente koji mogu pridonijeti da se taj inicijalni trošak koji postoji, koji ti novci koji zapravo se odljevaju tamo gdje se ne bi trebali odljevati, da se zaustavi i onda nakon toga zapravo planirati na koji način, u kojem pravcu funkcionira. Učimo gospodina Stelmanja, kako biste vi riješili problem financija? Situacija nije bajna, ima dosta kreditnih zaduženja. Apsolutno, apsolutno je to točno. Ali kratki mi morate biti. Evo, bit ću kratak. Ono što sam govorio, bio o otvorenom gradu kao dio našeg programa, sve mora biti izuzetno transparentno, tako da vidimo o čemu se radi. Grad Dubrovnik mora okrenuti upravo zbrinjavanju najosjetljivijih skupina. Mi sada nemamo vremena za nekakve investicije. Mi se jednostavno moramo, da tako kažem, zbiti redove i pokušati preživjeti što je moguće manje u interesu svih građana ovu COVID krizu. Ali investicije opet donose novac. Kakav takav u proračunu? Tako, ja mislim da na tim investicijama koje su razvojne, kao što je rekao Nikša, definitivno treba ustrajati ukoliko takvi zaista bude investicija. Međutim, ja ću reći ovdje još jedan segment, a to su europski fondovi. Europski fondovi koji nam se zapravo nude u sljedećem 10-godišnjem periodu, odnosno 7+3, i to je zaista, na tome zaista treba biti fokus, jer treba pokazati znanje, treba imati ljude koji su sposobni te novce koji se nude zapravo povući i onda
ih plasirati zapravo u gospodarstvo i prema, i prema ljudima, odnosno udrugama i ciljanim skupinama koji, koji će te novce. Kad ste već spomenuli te europske fondove i europske novce, također zanimljiv projekt regionalnog centra kompetentnosti, evo koji mi već pratimo nekoliko tjedana zbog sumnje u namještanje, poništen je jedan natječaj, pa se raspisao novi. Dobili smo informaciju da ste se vi prijavili. Je li to istinita informacija? Ja ću vam reći ovako i bit ću vrlo iskren. Znači, ja sam osoba koja je nakon 32 godine radnog staža proglašen tehnološkim viškom u svom vlastnom gradu kao branitelj, hrvatski branitelj iz Domovinskog rata itd. itd. I moj osnovni zadatak, ako bi zapravo mogu prehraniti svoju familiju, je prijavljivati se na natječaje. Između ostalog sam se prijavio na taj natječaj jer sam smatrao da, da zadovoljavam sve uvjete. Dalje vam neću ništa govoriti, pa ne mogu vam, mislim, kad oni ne otkrivaju ništa, što je meni pomalo onako čudno, reću vam da nisam ušao u najuži izbor. Da. Evo, samo ću vam to. Da. Evo, i s time ćemo zaključiti, svakako smo stigli do kraja obojici. Puno hvala na izdvojenom vremenu i gostovanju u emisiji Točka gledišta. Hvala puno. Hvala vama. Cijenjeni gledatelji, hvala što ste i ovog utorka bili uz male ekrane i emisiju Točka gledišta. Do sljedećeg, naravno, lijepi vam pozdrav.